Dobar dan svima. Evo, već dugo, dugo vremena pokušavam doći do konkretnih podataka kako će se ljudima priključiti digitalni ID. Bilo je svakakvih po internetu informacija, radi se to na ovaj način, već je to napravljeno na ovaj način. Napravljene su samo pripreme i to ne ni matičnim brojem, ni osobnom kartom. Priprema je napravljena kada se svako od nas rodio i kada se podatak o rođenju i svi ostali podaci kada su se upisali u matičnu knjigu rođenih. Napokon sam, eto, kada nisam tražio, ko što uvijek i biva, saznao kako će se to priključiti. Došla je do mene informacija najprije od osobe iz mog životnog okruženja koja zna o čemu ja pričam već 2 godine i o tome sam ja govorio njemu osobno i svojim drugim ljudima u svom okruženju još prije 2 godine na neki način. Naravno, kad čovjek čuje to, ne doživi to na pravi način, onog trenutka kad dobije to crno na bijelo službeno u ruke, onda postaje šokiran, tako obično to biva u životu. No, prije nego što krenem govoriti o ovoj temi, želim samo ukratko napraviti jedan uvod kako bi ljudi znali zašto je to bitno, zašto je to važno. Naime, Agenda 2030 odvija se u dvije faze. Prva faza od 2020. do 2025. na koju ćemo se skoncentrirati danas je Internet stvari ili Internet of Things, a drugi dio agende je od 2025. godine do 2030. godine, zove se Internet tijela ili Internet of Body. Dakle, u ovom prvom dijelu agende o čemu se radi? Znači, svi mogući podaci na cijelome svijetu svode se na način da će svi uređaji na cijelome svijetu moći obrađivati i čitati iste podatke na isti način. Znači, svi uređaji svijeta, kakvi god bili, gdje se god nalazili, i svi podaci svijeta biti će obrađivani i procesuirani i čitani na jedan jedinstven način. Znači, bit će čitljivi svugdje i svim uređajima koji postoje na svijetu. Trenutno je ova faza u fazi da uređaji komuniciraju i da se podaci pripremaju na način kako bi bili vidljivi, kako sam rekao, svim uređajima diljem svijeta. Dakle, obično kad čovjek misli da je neka stvar koja je dosta važna, a to je autentifikacija osobnih podataka u digitalnom svijetu, misli čovjek da je to nekakav komplicirani, kako bi rekao, proces koji će se napraviti na jedan jedinstven način nekim visokim tehnologijama, onda vidi koliko je to jednostavno i koliko će se to napraviti ničim drugim nego eventualnim pristankom svake pojedinačne osobe da verificira svoje podatke za digitalni svijet ili, kako sam u samom naslovu rekao, digitalni identitet je besplatna ulaznica za doživotni digitalni zatvor. Dakle, u Hrvatskoj trenutno, pretpostavljam da u drugim državama EU će ili je već to napravljeno na isti način, kada vadite novu osobnu iskaznicu, uz tu osobnu iskaznicu dobijete i papir na kojem imate PIN i piše se lijepo ukratko i objašnjava na tom papiru da ukoliko želite sebi priključiti digitalni identitet kroz računalo ili kroz mobitel, morate otići verificirati svoju osobnu kartu i svoje osobne podatke na stranicu koju ću vam ostaviti u opisu ovoga videa. Stranica je EID, što bi značilo elektronski identitet. I ako ćete ući na tu stranicu, vidjet ćete da se ljude navlači na korištenje i verifikaciju osobnih podataka u digitalnom svijetu razno raznim pogodnostima, tipa možete upisati djecu u vrtić, možete prijaviti se za nove dokumente od osobne iskaze, od vozačke dozvole, putovnice, vjerojatno i u budućnosti zdravstvene iskaznice, do, ne znam, razno raznih usluga koje nudi
stranica e-građani, mislim da ih se spominje oko 100-tinjak. I tu će ljudi, ako neće imati pravu informaciju, popadati ko kruške, nažalost, jel će ići liniju manjeg otpora, jel će ići nekom ugodnosti, šta bi ja negdje hodao, šta bi se ja bakćao papirima, šta bi ja radio ovo, šta bi ja radio ono. I ne znaju šta čine, jednostavno će otići na tu stranicu i verificirat će svoje osobne podatke u digitalnom svijetu. A naravno, ta stranica, ako ćete scrollati do dna, vidit ćete da je ta stranica financirana kapitalom Europske unije, znači krupnim kapitalom koji će preko te stranice verificirati i skupljati osobne podatke i na taj način moći mjeriti i vidjeti kako se projekt ulaska u digitalni zatvor, paralelno naravno sa izgradnjom tog istog zatvora, odvija i sukladno tome će moći vući poteze. Znači, je onoga trenutka kada neko verificira svoje osobne podatke u digitalnom svijetu, tog trenutka će ta isti čovjek i ta ista osoba biti zapisana da postoji u digitalnom svijetu pod tim i tim osobnim podacima i gdje god da ide, razno razni uređaj, pa u konačnici u budućnosti umjetna inteligencija će te podatke moći iščitavati, obrađivati i sukladno tome ga, ne znam, nagrađivati, kažnjavati, procesuirati i raditi ko zna kakve čudarije koje se iza kulisa spremaju. Eto, kako sam rekao, mislim da sam rekao sve što sam htio. Ostavit ću vam tu web stranicu u opisu ovoga videa, čisto da ako kliknete, doživite i vidite da doživite taj doživljaj kako to izgleda i to je to. Lijepo vas pozdravljam, čujemo se, vidimo. Bok.